Iako uzgoj sjemena zahtjeva nešto više vremena, takve su biljke uvijek puno stabilnije. Njihov korijen raste prirodno, razvija se isto onako kao što bi se razvio i u prirodi. Upravo zato mnogi vrtlari strastveno skupljaju sjeme i godinama čuvaju svoje vlastite kolekcije. A moj je plan sačuvati i sjeme ovih vrlo, vrlo posebnih uresnica, koje su meni jako dragocjene. A kako bi taj vrijedan biljni materijal sačuvao klijevost do sljedeće godine, moramo ga pažljivo i posušiti. Tek nakon tih 7 ili 10 dana sjeme je doista potpuno suho i možemo ga spremiti ili u staklenku ili u plastičnu vrećicu. Većina biljaka koje poznajemo u prirodi razmnožava se putem sjemena, koje obično padne na tlo u blizini biljke ili ga jednostavno raznese vjetar. No vrlo često u širenju sjemena sudjeluju i životinje, a posebno ptice koje putem svog probavnog trakta mogu prenijeti sjeme na velike udaljenosti. No događa se čak i to da ptici jednostavno sjeme ispadne iz kljuna pa da i na tom mjestu naraste nova biljka. A upravo se to dogodilo i ovdje u mom vrtu i to sasvim slučajno i neplanirano. Evo, baš sam sad preplašila jednu lijepu malu sjenicu koja inače redovno dolazi ovdje na ovu moju hranilicu. Naravno da hraniti ptice nije potrebno usred proljeća. No ja sam nekako nastavila s tim poslom jer mi je jednostavno lijepo gledati ih kako se hrane, kako lete uokolo i kako svijaju gnijezdo ovdje u blizini na stablu u svojoj kućici. A upravo zbog tog mog hira dogodila se i ova slučajnost. Dakle, sjemenke suncokreta koje su pale u ovu posudu proklijale su i sada ovdje imam barem 20 lijepih zdravih sadica suncokreta, koje naravno neću sada baciti. Izvadit ću ih i preseliti na neko drugo mjesto u vrtu gdje mi jako lijepo odgovaraju. Svaka od ovih biljaka svijet je za sebe, iako na prvi pogled sve izgledaju jednako. No kako je pojedina sjemenka suncokreta nosila u sebi informacije naslijeđene od dvaju roditelja, tako se i ove biljke, kao uostalom i sva djeca, jedna od druge razlikuju. U svijetu vrtlarstva uzgoj sjemena najlakši je i najekonomičniji način razmnožavanja biljaka. Možda nije tako uobičajen za trajnice i drvenaste vrste. No kada su u pitanju povrtne kulture i cvijeće, tada je upravo sjeme najbolji izvor za stvaranje nove generacije. U povoljnim uvjetima većina tog sjemena proklijeće u prosjeku već za 7 dana, a već nekoliko tjedana kasnije dobit ćemo i prave male presadnice. Ovaj mali staklenik neka je vrsta mog mini rasadnika koji mi služi kako bih i sjemena uzgojila i razne vrste povrća i cvijeća.
Neki put sjeme kupujem jer jednostavno ne mogu odoljeti paketićima sa nekim novim vrstama. Ali mnoge vrste sjemena jednostavno čuvam. Dakle, skupljam ih u jesen i u proljeće iz njih uzgajam obično neke stare ili rijetke sorte. Kao što su, na primjer, ove dvije posebne vrste cvijeća. Ova je mlada biljka školski primjer kvalitetno uzgojene presadnice, što se izvrsno vidi po spletu ovog bijelog mladog korijenja. Osim toga, biljke uzgojene iz sjemena uvijek su puno stabilnije kad ih posadimo, zato što njihov korijen raste prirodno, razvija se isto onako kao što bi se razvio i u prirodi. Za razliku od biljaka koje uzgajamo iz reznica, njihov je korijen drugačiji i zato su takve biljke uvijek nestabilne. Reznice, poznato je, uvijek stvaraju takozvano adventivno, odnosno bočno korijenje, koje nikad ne može prodrijeti duboko. Pa biljke uzgojene na taj način zahtijevaju i češće zalijevanje od onih koje rastu iz sjemena. Upravo zato ove će uresnice, odnosno kozmosi, biti otpornije na sušna razdoblja i lakše se nositi s vremenskim neprilikama. Osim toga, ovaj način uzgoja omogućuje vrtlarima mogućnost da od velikog broja biljaka odaberu one najljepše. Tako i među ovim kleomama ima presadnica koje su bolje razvijene, a ima i onih koje od početka rastu slabije. Odabirom razvijenih biljaka osigurat ćemo ujednačenu cvatnju, a kasnije svakako i kvalitetnije sjeme. Na redu je zalijevanje. Voda će ovim mladim presadnicama pomoći da se brže ukorijene i da lakše podnesu seobu iz staklenika na vrtnu gredicu, gdje će ostati sve do kraja vrtlarske sezone. Većina jednogodišnjeg cvijeća, koje život započinje iz sjemena, mora procvjetati tijekom ljeta, kako bi prije hladnog razdoblja stvorilo sjeme i tako osiguralo budućnost. Tako će biti i sa ovim suncokretima, koje su zasijale ptice iz mog vrta. Na neki način, pobrinule su se za svoju vlastitu zimsku hranu i ne mogu reći da to nisu zaslužile. A sada su procvjetale i kleome, koje još nazivamo i paukov cvijet. I to zato što se uzduž stabljike pojavljuju brojne mahune, koje nekako podsjećaju na paukove noge. U svakom slučaju, pravo je zadovoljstvo pratiti biljku od njezinog početka, dakle od šačice, sjemena, pa do nečega što je ovako lijepo. Dakle, za mene je to jedno potpuno vrtlarsko iskustvo, koje će, nažalost, završiti sa pojavom mraza, koji, kada je u pitanju kleoma, znači i njezin kraj. No već sada treba razmišljati o sljedećem proljeću, o novoj vrtlarskoj sezoni, i skupiti zrele sjemenke u mahunama koje su već suhe, i to svakako prije nego što ih raznese vjetar. Ove sjemenke treba sada još samo posušiti možda 2 ili 3 dana i nakon toga spremiti. A moj je plan sačuvati i sjeme ovih vrlo, vrlo posebnih uresnica, koje su meni jako dragocjene
jer izgledaju drugačije od svih koje sam do sada uzgajala. Međutim, na njima će se sjemenke pojaviti tek u jesen. To će biti dakle jedna jesenska priča. A sada i onako ljeti imam jako puno posla sa takozvanom ljetnom sjetvom. Ovih dana sijela sam mahune koje rastu jako brzo i bez problema će dospjeti za berbu prije jesenskih hladnoća. Jednako tako sada je i vrijeme za sjetvu raznih zimskih salata, za kupusnjeće, ali i za neke vrste jednogodišnjih cvijeća. Sredina kolovoza doba je smjene mnogih povrtnih kultura, pa dijelovi gredica često ostaju prazni. A upravo takva mjesta, uz malo pripreme, mogu postati prekrasne male cvjetne oaze koje će oplemeniti jesenski izgled vrta. Cinije su sasvim sigurno odličan izbor. Rastu brzo, a pogotovo tijekom ljeta, jer visoke temperature potiču brže klijenje nego u proljetnim mjesecima. Sjeme cinije je krupno i lako ga je raspršiti ravnomjerno kao da solite juhu. Nakon toga, na isti način, raspršite i površinski sloj tla koji ste prije sjetve uklonili. To je najbolji, a i najbrži način da pokrijete sjeme. Sredina ljeta posljednji je trenutak za sjetvu jednogodišnjih cvijeća. No to ne znači da kontinuiranom sjetvom ne možemo kroz dulji period uživati u njihovoj cvatnji. Upravo zato i moj vrt uvijek je prepun cinija u raznim fazama rasta. Od onih koje tek listaju i nose naznaku cvjetnih pupova, pa sve do raskošnih zrelih cvjetova koji se otvaraju jedan za drugim, pokazujući svoje glavice suncu, pčelama i naravno nama. I sve to samo iz nekoliko paketića sjemena. Kad kupujete takve paketiće, trebate znati da oni nisu svi isti i u principu ih dijelimo na tri osnovne skupine. Jedno čini takozvano standardno konvencionalno sjeme i to je zapravo najveća skupina različitih sjemenki povrća, cvijeća i začinskog bilja. Drugu skupinu predstavlja takozvano bio ili eko sjeme. To su paketići koji imaju jasno izraženu oznaku bio. A to zapravo znači da je sjeme sakupljeno sa onih biljaka koje su rasle ili u organskim vrtovima ili u rasadnicima u kojima se ne koriste pesticidi. No postoji i treća skupina koja je zapravo najrjeđa, odnosno na takve ćemo paketiće rijetko naići u vrtnim centrima. A oni nose oznaku F1. Riječ je dakle o hibridima ili kako bismo rekli križancima. Biljkama koje su nastale križanjem dviju različitih sorti, ponekad čak i više njih, ali sve se to događa unutar jedne vrste. Naprimjer, rajčice se često križaju na takav način ili možda krastavci. Dakle, postupak je takav da uzmete prašnike sa jedne sorte i nanesete ih na tučak druge sorte. Riječ je dakle o postupku koji zahtijeva jako puno ručnog rada i zbog toga je takvo sjeme uvijek skupo. Međutim, prednost mu je što su to obično sorte koje su visokorodne, često otporne na neke biljne bolesti, imaju zanimljiv okus, pa zbog toga ima smisla uzgajati ih čak i u organskim vrtovima. Posebna kategorija hibridnog sjemena je ona sa oznakom bio, a upravo je takav i ovaj hibridni patlidžan. Njegovi su plodovi krupni i ukusni, a biljka rodna. No, nažalost, sjeme iz takvih plodova nema smisla čuvati. Razlog je u tome što se osobine hibridnog sjemena ne prenose nasljeđivanjem.
Naprotiv, želimo li sačuvati sjeme određene sorte, poput ovog zelenog tajlandskog patlidžana, problema neće biti, jer se odlike sorte prenose s jedne generacije na drugu. Naravno, uz uvjet da smo spriječili križanje sa nekom drugom sortom. No, trebate znati da postoji i četvrta skupina sjemena, koju na svu sreću mi vrtlari niti ne možemo kupiti u vrtnim centrima, a to je genetski modificirano sjeme, koje se uglavnom proizvodi za ratarske kulture, kao što je pšenica, kukuruz, riža, soja, pamuk, eventualno bundeve. Dakle, teško da ćete naići na genetski modificirano sjeme povrća ili cvijeća. Riječ je o sjemenu koje nastaje procesom u kojem se miješaju različite vrste. Dakle, ovdje ne miješamo dvije sorte rajčice, kao što se to radi u procesu križanja. Ne, ovdje se miješa rajčica i bakterija, dakle dve posve različite vrste. I upravo zbog tog složenog procesa i relativno novog postupka, još uvijek nije prošlo dovoljno vremena da bismo znali kako ti procesi utječu na ljudsko zdravlje i na okoliš. Postoji i opasnost od prenošenja peludi takvih vrsta na čiste sorte, na stare sorte, na primjer kukuruza. Dakle, ako pelud kukuruza koji je genetski modificiran, vjetar donese na neku staru sortu, onda više nemamo čisto sjeme. Znači, tu je problema jako puno, bez obzira na neke dobre karakteristike takvog sjemena. U svakom slučaju, organski vrtlari takvo sjeme nikako i ni u kojem slučaju ne smiju upotrebljavati. Sloboda uzgoja sjemena po vlastitom izboru za svakog je vrtlara svetinja. Tu slobodu, nažalost, nemaju oni koji siju genetski modificirano sjeme, jer ovise o tehnologiji koju u svojim rukama drže pojedine sjemenske kuće. No svi oni koji uzgajaju za svoje potrebe, takvih problema nemaju. Izbor sjemena u vrtnim centrima svake godine sve veći, razmjena među vrtlarima sve je aktivnija, a mnogi od nas čuvaju i obnavljaju čak i stare sorte poput ovih kukuruza. Svaki od njih različit i po veličini, boji, ali i po broju redova na klipu. Neke od njih već sam uzgajala u svom vrtu, a neke ću prvi puta kušati tek ove sezone. Evo, kao što vidite, ovdje sam uzgojila nekih desetak različitih sorti kukuruza. I sve su te biljke rasle jedna uz drugu, u neposrednoj blizini, tako da postoji velika šansa da su se međusobno iskrižale. Međutim, ja njihovo originalno sjeme čuvam za sljedeću godinu. Dakle, ova sezona je probna. Jednostavno želim kušati ove klipove i odlučiti se koji je od njih najukusniji i koja je biljka najizdržljivija. U principu, ako želite čuvati čistoću određene sorte, pogotovo kada su u pitanju biljke koje se razmnožavaju s pomoć vjetra, onda takve biljke, odnosno različite sorte, morate prostorno dosta udaljiti kako ne bi došlo do križanja. Jednako tako, kad se radi o biljkama koje oprašuju pčele, onda ih morate pokriti nekim pokrovom ili mrežicama. Nakon što uklonimo mrežice koje su čuvale cvjetove od neželjenog oprašivanja, na plodovima ostavljamo tek jednostavne oznake, obično neki konopac ili trakicu. Na taj način znamo da je sjeme u tom plodu nastalo kao posljedica oprašivanja sa peludi iste sorte. U malim vrtovima, gdje zajedno rastu različite sorte, to je jedino rješenje. No ako uzgajamo samo jednu sortu određene vrste,
kao što je ovdje slučaj, od neželjenog oprašivanja ne moramo strahovati. Ovo je rajčica sorte filovita, koja je dosta otporna na plamenjaču, pa je stoga pogodna za uzgoj na otvorenom. Njezino sjeme svakako vrijedi sačuvati za sljedeću sezonu. Ovako sjeme koje je obavijeno slojem sluzi, takozvano mokro sjeme, nema samo rajčica, već i neke druge povrtne kulture, kao što je na primjer tikvica, bundeva, patlidžan i krastavac. No kad govorimo o skupljanju sjemena tikvica i krastavaca, moramo biti pažljivi i odabrati pravi trenutak, odnosno trenutak takozvane fiziološke zriobe. Jer ne možemo izvaditi sjemenke iz malih tikvica jer je ono u plodu još nezrelo. Isto vrijedi i za krastavce. Njih nakon berbe treba ostaviti otprilike tjedan dana negdje na suncu da požute. Tek tada je sjeme u njima spremno i zrelo. U slučaju da imate velike plodove, kao što su na primjer plodovi stare japanske sorte Suyo Long, onda ih treba razdijeliti na nekoliko dijelova kako bi lakše izvadili sjeme. To sjeme skupite u neku posudicu. Izvadite dakle sredinu, taj mekani mokri dio i ostavite ga u posudici otprilike tjedan dana. U tom razdoblju odviće se proces fermentacije, odnosno razgradnja tih sluzavih dijelova koja se odvija pod utjecajem mikroorganizama. Može se ponekad dogoditi da se na površini čak pojavi i sloj plijesni. Ne trebate se brinuti, taj sloj jednostavno možete kasnije ukloniti i tekućinu sa sjemenom jednostavno dobro isprati pod mlazom vode. Rezultat će biti savršeno čisto sjeme, koje jednostavno trebate staviti na neki platneni materijal i ostaviti na sušenju sljedećih 7 do 10 dana. Jesen u vrt donosi promjenu. Boje se mijenjaju jer biljke gube pigmente koji su cvjetovima, plodovima i listovima davale boju i živost. To je doba kada je u mnogim biljkama sjeme jedini vitalan dio. Želimo li taj dio sačuvati za sljedeću godinu, treba požuriti kako nas ne bi preduhitrili vjetar ili kiša. Jer za skupljanje sjemena, barem u ovo doba godine, najvažnije je odabrati dan koji je suh i sunčan. Neke vrste trajnica, u svakom slučaju one koje ja preferiram, ne izgledaju lijepo samo tijekom vegetacije, kad listaju ili cvjetaju, već i sada tijekom jeseni, kada zapravo pokazuju svu ljepotu raznih nijansi smeđe boje, koja je meni osobno jako lijepa. To su trajnice poput rudbekije ili možda su to štitasti cvatovi konopljuše, koje su pune sjemenki i izgledaće lijepo ne samo u jesen, već i tijekom zime kad ih prekrije inje. I neke od njih biti zanimljive čak i pticama stanaricama kao neka zimska hrana. Međutim, kad su u pitanju jednogodišnje vrste, na primjer kadifice, uresnice ili mirisna grahorica, onda tu nemamo što razmišljati. One su sad na kraju, izgubit će svoju ljepotu i ne preostaje nam ništa drugo nego skupiti i sačuvati njihovo sjeme. Cijeli taj proces od odabira biljaka, skupljanja, razvrstavanja, na kraju krajeva i pakiranja, zahtijeva dosta koncentracije i pedantnosti, ali istovremeno donosi i određeno smirenje nakon godine pune raznih vrtlarskih aktivnosti. Međutim, trebate znati da je taj posao, koliko god se čini jednostavan, ipak zahtijeva i određena znanja i iskustvo. Evo primjera. Ovdje se nalazi sjeme mrkve. Dakle, dobro je znati da uvijek na gredici trebate ostaviti barem
tri ili četiri biljke da procvatu kako bi došlo do međusobnog oprašivanja. Dobiti čistu sortu nije sasvim jednostavno, pa se mnogi oslanjaju na sjemenske kuće koje mogu i genetskom analizom potvrditi čistoću određene sorte. No kada skupljate sjeme cvijeća i povrća za vlastite potrebe, onda to i nije tako važno. Ipak, čak i u takvim uvjetima, neki su koraci nezaobilazni. U procesu skupljanja sjemena jako je važno da budete pedantni i točno zapišete o kojoj se vrsti radi, gdje ste skupili i koje godine. Osim toga, bilo bi dobro da sjeme još malo posušite, barem 7 dana, možda čak i 10. U tu svrhu ja obično pripremam ili papirnate vrećice ili jednostavno savinem na rubovima ovakav komadić papira kako sjeme ne bi ispalo van i onda sjeme stavim na te kartončiće uz neki prozor, na policu, dakle na mjesto koje je suho i prozračno. Tek nakon tih 7 ili 10 dana sjeme je doista potpuno suho i možemo ga spremiti ili u staklenku ili u plastičnu vrećicu. Samo ako je sjeme potpuno suho, možete ga bez straha spremiti u plastičnu vrećicu. Sigurni da se neće pokvariti ili proklijati. No ako niste sigurni, možda je bolje koristiti papirnate vrećice ili čak filtere za čaj, koji su zbog svoje veličine i prozračnog materijala također odličan izbor. Cijeli ovaj posao uzet će mi sada još nekih 10 ili 15 minuta. A kad budem gotova, sve te vrećice smjestit ću u ovu svoju zelenu kutiju koja se polako punila tijekom sezone. I sad je puna. I u njoj se, barem za moj pojam, nalazi sada jedno pravo malo bogatstvo. Odnosno, cijeli jedan vrt za sljedeću godinu.